braće i sestre, svi mi znademo kako začećem započima život svakog živog bića, pa tako i čovjeka. To je biološki život. Svjedoci smo svakodnevno kako taj biološki život ima i svoj vijek trajanja, završava ovozemaljskom smrću. Ljudsko biće posjeduje još jednu razinu življenja, jedan novi stupanj, a to je život vjere. I život vjere ima svoj početak. Za nas započima primanjem sakramenta krštenja, raste i obnavlja se kroz druge sakramente. Život vjere daje jednu novu kvalitetu našem biološkom životu. To je kao jedan dodatni začin plemenitosti, dobrote, blagosti i ljubaznosti. To se događa zato što se u življenju vjere snaga Božje milosti spaja s našim životom i daje mu božansku kvalitetu. Zato prorok Izaija na jednome mjestu vele: ljudi vjere bit će prepoznatljivi. Tko god ih vidi, prepoznaće da su sjeme što ga Gospodin blagoslovi. I doista, kroz povijest naše crkve bilo je mnoštvo osoba koji su upravo svojim življenjem bili prepoznatljivi da Bogu pripadaju. Na samom početku bijahu to Isusovi apostoli. Njih dvojicu slavimo danas, sveti Petar i Pavao. Rijetkost je da na isti dan slavimo ovako dva značajna sveca. Na prvi pogled možemo zaključiti, ovo su bila dva različita čovjeka, dvije potpuno različite osobnosti. Petar, skromni ribar, gotovo neuk čovjek, i sveti Pavao, veliki učenjak. Ipak, puno je više toga što i veže. I Petar i Pavao sreli su Isusa. Petar ga je pratio dok je bio živ, išao za njim, ostavivši svoj dosadašnji način života. Pavao ga je susreo, kako znamo, kada ga je bacio s konja na putu ispred Damaska, i nakon toga ga pratio, također ostavivši dotadašnji način života, i predano je propovijedao radosnu vijest. Susret s Isusom za obojicu ovih ljudi značio je promjenu njihovoga života. Nikada više nisu bili isti. Sve što su planirali palo im je u vodu. Život im je pošao jednim novim tijekom. Nisu to bili vanzemaljci, obični ljudi. Sveti Petar, skroman, radišan, vrijedan, malo nako naprasit. I čuli smo u današnjem evanđelju kako ga Isus pohvaljuje. Najprije onaj Petar koji je prvi ustao, ako treba i umrijeti za tebe. Ali taj Petar je pokazao ljudsku dimenziju. I kasnije zatajio je Isusa, jer čovjek svojom sposobnošću ne može sve postići. A danas taj Petar Isusu kaže: ti si Sin Boži. A Isus mu odgovara: ovo si rekao jer si dopustio Bogu da djeluje po tebi. Dok si ti svojom pameću govorio, onda si htio zaustaviti moje djelovanje. Sada Bog govori preko tebe i blago tebi, Petre, kad si postao glasnogovornik glasonoša Božije vijesti. Sveti Pavao
Učen čovjek znao je na koji način, kako najjače udariti na Krista i njegove učenike. Kad ga je Krist zaustavio i kaže: Pavle, zašto me progoniš? Pavle, otvori oči i progledaj. Taj isti Pavao postaje najjači propovjednik, zagovornik Isusova evanđelja. Napisao 13 poslanica, sve ono gotovo što znademo o njih, o djelovanju prvih kršćana, zapisano je u poslanici svetoga Pavla. I njih dvojica tu ljubav, to svjedočenje za Isusa na kraju potvrđuju i svojim životom, dajući, umirući za Krista. I uistinu ono što prorok Izaija reče, na njihovim životima se moglo vidjeti da su sjeme što ga Gospodin blagoslovi. Brate i sestro, gdje smo mi danas? Što se to može pročitati na našim čelima? Što se to može pronaći u našim životima? Ne traži se od nas umiranje za Krista, ali se traži od nas življenje za Krista i s Kristom. Zato Isus veli: ako tko želi biti moj učenik, onda mora me slijediti, ostaviti sve drugo, ja mu moram biti na prvome mjestu. Je li to tako? Ponekada mi pomislimo, pa Bog je zahtjevan, traži od nas da sve ostavimo, i onda se obeshrabrimo i mislimo mi to ne možemo i nastavimo živjeti istim životom. Ne, to nije tako. Ono što Bog traži od mene i od tebe jest da ga ne stavimo na zadnje mjesto, da Bog ne bude neka zlatna rezerva. Sve drugo smo spremni žrtvovati, ali kada dođe red na moju vjeru i moga Boga, onda nekako zastanemo, nemamo dovoljno snage. Ili još što je žalosnije, da nam Bog postaje džoker, kao onim kvizovima, kada ništa drugo ne ide, kada vidimo da smo iscrpili sve snage, onda: Bože, gdje si? Bože, pomozi. A do tada mislimo poput Petra na početku da svojom pameću sve možemo, a Isus mu pokazuje: Petre, bez mene ne možeš, bez mene ne možete ništa. Često puta čujemo i u Gospodnim porukama koje 30 i nešto godina slušamo u Međugorju, svako malo ista poruka: bez moga sina, bez vjere u Boga ne možemo puno. A mi ćemo naći vremena i za svoje prijatelje, i za svoja druženja, i za svoje svakodnevne hobije. Samo jedno vrijeme izmiče, a to je vrijeme za Boga. Iz prazne priče uz kave možemo raspredati satima, zgode i nezgode, ali kada dođe vrijeme za Boga, onda ponestaje nam vremena. Stotinu neki drugi stvari, uvijek nas netko ili nešto poremeti, ili smo preumorni, ili ne stignemo, ili neko drugi dođe i nekako Bog ostaje na kraju našega dana. Ili kako to jedan pisac lijepo napisa: kada si dijete, onda si premlad za molitvu. Kada uđeš u mladenačke godine, onda si prezaljubljen za molitvu. Kada dođu djeca, onda si prezabrinut, prezauze za molitvu. Kada ostariš, onda si star za molitvu. I kada umreš, onda ti je prekasno. Ali kada te stisnu životni problemi, teškoće, kada dođe bolest, onda ništa nije teško. Onda nije teško ni hodočastiti, onda imamo vremena danima i satima klečati i moliti, samo da bismo isprosili od Boga milost. Je li mi uistinu koristimo Boga kao džokera?
trgujemo li s Bogom i Božjom milošću. I zato ovo pitanje koje Isus postavlja svojim učenicima, postavlja i svima nama. Tko je Isus za mene? Tko je Isus za tebe? Ne što sam ja čuo, pročitao o Isusu negdje u knjigama, nego što ja kaže, što sam ja doživio i osjetio, koje mjesto Bog zauzima u našem životu. Ako uistinu želimo biti Božji, onda moramo i mijenjati sliku našega života, našega kršćanstva. Moramo od ljudi običajne vjere postati ljudi praktične vjere. Jer nije kršćanin onaj koji samo govori o kršćanstvu, a živi gotovo poganski. Nije kršćanin onaj koji pješači po raznim svetištima, daje milostinju i zavjete, a mjesecima ne plaća radnike, krade, gazi, izrabljuje slabijega. Nije kršćanin koji nosi križ na prsima svaki dan, nebrojeno puta psuje onoga koji taj isti križ predstavlja. Nije kršćanin koji se svečano pred Bogom zakleo na vjernost do groba, a kalja tu vjernost neurednim vezama. Zato sveti Jakov nas upozorava: braćo moja ljubljena, ne varajte sami sebe. To će reći, ne bacajte prašine u vlastite oči. Ne budite samo slušatelji, nego vršitelji riječi. Dosta je više kršćanstva na papiru. Pokažimo ga u životu. Priča kaže kako je neki čovjek upao u duboki bunar i nije mogao iz njega izaći. I nailazi tamo neki prolaznik i govori mu: dragi moj prijatelju, suosjećam s tobom, žao mi je da se to dogodilo, i prolazi dalje. Nakon njega nailazi neki političar i kaže: bilo je pitanje kada će netko upasti u bunar, jer on nije bio ograđen. Nakon toga nailazi neki političar iz oporbene stranke i tješi ovoga jadnika govoreći: protestirat ću protiv sadašnje vlade jer se ne brine o ljudima poput tebe. Nakon toga nailazi neki novinar i tješi ovoga jadnika i kaže mu: napisat ću članak koji bi trebao razbuditi svijest ljudi koji ne vide potrebe drugih. Nailazi neki siromašni čovjek i tješi ga: ma dobro je tebi, moj bunar je u još lošijem stanju i koristim ga takvog. Naiđe neki šaljivđija i pokuša ga malo razveseliti i govori mu: evo doću kasnije, donijeću ti kavu da se malo razbudiš, da ti bude malo zanimljivije. Nakon njega nailazi neki optimist i govori mu: ma ništa je to, mogao si dublje pasti, moglo bi ti gore biti u životu. I tako se ljudi mijenjaju i tješe i tješe. I nitko ništa ne poduzima. I priča završava i naiđe Isus. On se sagne, pruži ruku nesretniku i izvede ga vani. Isus čini djela, a ne govori puno. Isus koji i tebi i meni svake nedjelje s ovog oltara poručuje: začini svoju vjeru dobrim djelima, onda imaš pravo tražiti od mene ruku da ti je ispruži. Iako je ovo samo možda priča, ali je nažalost i slika današnjega društva u kojemu živimo. Postali smo hladni za tuđe probleme. Previše je licemjerstva u našim odnosima i u našoj vjeri. Za prve učenike se govorilo: gledajte kako se ljube. Sve su dijelili i bili su radosni. A gdje smo mi u svemu tome?
Nedavno sam to slušao, nakon je malo zaparalo oči, uši, o čovjeku koji je otišao biciklom u susjedno selo u trgovinu. I tu je susreo svoje prijatelje, nešto je kupio, sjeo s njima na piće i vratio se zajedno s njima s autom. Kad je došao kući, onda se sjetio ostalom biciklo. Misli u sebi, a u tuđem selu nekoga je već otjerao. I sutri dan ode i nađe biciklo pred trgovinom gdje ga je ostavio. I vraća se kući i u svoje selo, stane kod jedne kapelice da se zahvali Bogu. I dok je on molio, susjedi mu ukradu biciklo. I on onako tužan ostade i govori, evo, nije mi žao bicikla, nego mi je žao što su ga moji bližnji ukrali. Evo, to je slika, braćo i sestre, mnogo toga što se događa i kod nas. Nije čovjeku žao kada mu, ili lakše mu je podnijeti, kada mu nešto krivo čini neko daleki u Sarajevu, ali kada ga vara njegov najbliži, iskorištava njegovu dobrotu, uzima njegovo mjesto. E, to čovjeka boli i to su rane koje teško zacijeljuju. I tu se pokazuje koliko smo moralno pali. Jer nekada se čovjek sramio grijeha, a tada je držao do sebe. Danas se ne sramimo grijeha jer više i ne držimo do sebe. Izgubili smo vrijednosti pred samim sobom. To je najveća kriza, najveći bankrot koji možemo doživjeti. Nije recesija u novcu, u džepu, veća je recesija nastala u našim glavama, jer je nestalo i vjere i ljubavi, i dobrote i poštenja i autoriteta. Doživjeli smo krizu poštovanja, krizu ljudskosti. Što to današnjeg čovjeka čini toliko nemirnim, nezadovoljnim, nesigurnim? Odakle nam toliki strah? Sjetimo se, i Adam se uplašio Boga tek kada je sagriješio, kada je prekršio Božju zapovijed, tek se onda skrio. A Boga traži, Adame, gdje si, vrati se. Brate i sestro, gdje si? Nesloga, mržnja, zavist, nepravda, pohlepa za materijalnim dobrima i drugi otrovi današnjega društva ne daju nam san na oči. Uvukao nam se strah u kosti. Zašto? Jer je Bog postao odsutan u našim životima. Boga smo ostavili negdje po strani. Zato jedna mudra izreka najbolje veli: mirna savjest je najbolja ležaljka za odmor. Mirna savjest. Ako ti je savjest mirna, sve imaš, sve si postigao. Ako možeš mirno ustati, leći uvečer i ujutru se probuditi, bez straha i grižnje savjesti, ti si najbogatiji, ti si najsretniji, najuspješniji čovjek. Ti si na putu ovih svjedoka vjere svetoga Petra i Pavla. Braćo i sestre, to se od nas traži. Čista i mirna savjest. A isto tako, jedna druga mudra izreka kaže: nitko od nas nije beskoristan. Ako ništa drugo, može poslužiti kao negativan primjer. I toga ima. I ja u onome čovjeku čiji je smisao života jedino u tome da posluži kao loš primjer, da se na njemu može pokazati kako je promašio svoje poslanje, kako je promašio svoj ljudski i kršćanski poziv. Zato, brate i sestro, učimo od današnjih mučenika, od vaših zaštitnika. Tek kad su dopustili Bogu da djeluje po njima, tek tada su postali pronosioci, svjedoci Božje riječi, Božjega djelovanja.
tek tada su postali veliki. A to želi reći i nama. Tek kada se otvoriš Bogu, kad se Bog približi tebi, tek tada ćeš moći mirno usnuti i mirno ustati. I što ti je još potrebno? I evo, završit ću ovo razmišljanje još jednim primjerom. Za vrijeme Prvog svjetskog rata u vojsku su pozivali mlađe od 18 godina. Možete misliti kakvi su to bili dirljivi rastanci. Na željezničkoj stanici nekoga grada roditelji i prijatelji ispraćaju svoju djecu koja odlaze u rat. I tada je otac čvrsto držao svoga sina za ruku, teško mu se bilo rastati jer znade gdje ide. I dok je sin ulazio u vlak, zadnje riječi koje mu otac uspio reći bilo je: sine moj, drži se generala. Dobro je otac znao, uz generala je najsigurniji i najpouzdaniji. I mi danas na svetkovinu i Petra i Pavla znamo, Isus je naš pobjednik, on je naš general i njega se trebamo držati. A biti uz generala znači redovito slaviti svetu misu, redovito primati sakramente. A koliko je oni koji to ne čine? Zašto se ispovijedati kada će opet sagriješiti? I to čujemo. Isto je kao zašto se umivati ako ću se ponovno zaprljati. Pa onda zaudaraš ako se ne umivaš. Evo tako je, ako se ne ispovijedaš, tvoja duša zaudara, nije čista, čuje se nadaleko, vidi se na tebi. I još jednu stvar zapamtimo, često puta to u razgovoru s ljudima čujem: ja ne odem na misu, ali ja nešto drugo učinim. Nema trgovine, to sam rekao već na početku. Nema u crkvi trgovine, ja ću ovo učiniti da nadoknadim ovo. Sveta misa je temelj, a sva druga djela su samo nadogradnja našega duhovnog života. Zato, braćo i sestre, naučimo poruku današnjega dana. Dok još imamo vremena i šanse, mijenjajmo se, jer možda sutra i neće biti prigode. Što budemo bliži našemu generalu, to smo sigurniji da smo na pravome putu, na putu vječne pobjede. Amen.